Pitanje. Kako se ophoditi sa osobom koja vas prezire? Pita Ivana Malinić. Osnovna stvar koju možete da činite prema takvim osobama, ako su to osobe koje vam nisu suviše bliske, u smislu nisu vaša porodica, najuža porodica, ne živite sa njima i slično, ili ne radite s njima svaki dan, a to je ignorisanje. Dakle, osobe koje vas preziru jednostavno nisu vrijedne vaše pažnje, vašeg vremena, vaših emocija i bilo čega drugog, ignorišite. Ali šta sa onima sa kojima smo, sa kojima živimo ili sa kojima se susrećemo svaki dan na poslu? Zavisnosti od toga šta čine, ukoliko je taj prezir samo nešto što je njihovo unutrašnje, da tako kažem, emocija i stanje, i ne šire to dalje, ne tračaju vama, ne smještaju vam neke smicalice, ne govore drugima razne stvari, niti pak vama direktno čine nešto, i tada je moguće to ignorisati. Ali ako zaista čine nešto vam nažao, u tom slučaju reagujte. Ako je to na poslu i to je u pitanju, primjer, radi neki mobbing, reagujte kako se već reaguje na mobbing. U slučaju porodice, komunicirajte s tim ljudima, kažite im otvoreno u čemu je problem, kako mogu da riješim taj problem, da li sam ja nešto zgriješio, da li mogu da se izvinim ako sam nešto zgriješio, ako nisam ništa zgriješio, zašto osjećaš, zašto imaš takva osjećanja prema meni. Dakle, prosto da se stvari kristališu, da se to stavi sve na vidjelo i da se o tome razgovara. Komunikacija je ključ svakog takvog odnosa, pa čak i prezira.